I evo nas u još jednom dnevnom pregledu Kriptoversa. Kripto tržište nastavlja s dobicima koji su počeli prošli tjedan s ulaskom u 10. mjesec i četvrti kvartal godine. Bitcoin je postigao novi all-time high, baš kao i BNB, koji čini se ne planira stati s rastom. Sve u svemu, sektor digitalne imovine odlično je pozicioniran za eksplozivan kraj godine. A mi vam danas, između ostaloga, donosimo. Bitcoin skočio iznad $126.000. Analitičari i investitori gledaju prema 150k po BTC-u do završetka 2025. Senatorica Cynthia Lummis sigurna da će SAD kupovati Bitcoin, a to je potpuni game changer. ETF-ovi, shutdown američke vlade i slab dolar privlače kapital u kripto. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. I tako 10. mjesec nastavlja opravdavati očekivanja i epitet Uptobera. Bitcoin je u ponedjeljak navečer skočio iznad $126.000, postigao novi cjenovni rekord i povukao kompletno kripto tržište prema gore. Nekoliko je razloga rasta digitalne imovine i vodećeg kripta, naravno osim povijesnih obrazaca koji kažu da je listopad drugi najbolji mjesec za BTC što se prinosa tiče. Primjerice, shutdown američke vlade čini se gura investitore prema imovini koja se percipira kao sigurno utočište, kao zaštita, što Bitcoin sve više postaje. Iako su postojale prognoze da bi zatvaranje moglo biti loša vijest za kripto, jer zamrzava rad agencija poput Komisije za vrijednosne papire i burzu ili SEC-a, koja ovaj mjesec, očekuje se, planira odobriti lansiranje cijelog niza mahom alt ETF-ova, čini se kako je prevladao strah investitora od trenutne ekonomske neizvjesnosti, što je rezultiralo slijevanjem kapitala prema kriptu, prije svega Bitcoinu. Naravno i prema onom dominantnom sigurnom utočištu, dakle zlatu, koje je danas poraslo na razine tik do $4.000 po unci, što predstavlja novi rekord plemenitog metala. Shutdown podrazumijeva i gašenje statističkih ureda, pa su investitori, ali i federalne rezerve, ostali zakinuti za podatke o američkom tržištu rada i inflaciji. No Fed voćalac CME grupe pokazuje da su tržišni akteri i dalje uvjereni da će Fed ovaj mjesec ići s daljnjim rezanjem kamatnih stopa, što je također jedan od katalizatora rasta svih tržišta. Potom je tu galopirajući dug SAD-a koji se približava razini od $38 bilijuna s rastom od nevjerojatnih 6 milijardi dnevno. To naravno dodatno okreće investitore prema utočištima poput BTC-a i zlata kako bi se zaštitili od ekonomske neizvjesnosti, baš kao što to čini i slabost dolara koja je na putu prema najgoroj godini od 1973. I naravno, s obzirom na sve ove čimbenike, posljedično su se kao katalizator pojavili američki ETF-ovi kao regulirani proizvod u koji investitori iz SAD-a mogu ulagati bez izravne izloženosti digitalnoj imovini. Naime, ETF-ovi su prošli tjedan zabilježili priljeve od $3,3 milijarde s vrhuncom u petak kada je ostvareno nešto manje od trećine te svote. Radi se o drugom najvećem tjednom priljevu u povijesti i ta obnovljena, uvjetno rečeno, institucionalna potražnja u svakom slučaju jača tržišni zamah i signalizira ključnu promjenu u tokovima kapitala nakon tjedana odljeva, navode iz analitičke kuće Glassnode. U ponedjeljak su pak ETF-ovi zabilježili neto priljev od oko $1,2 milijarde, što je drugi najbolji dnevni rezultat od pokretanja. A onaj najveći američki spot BTC ETF, BlackRockov IBIT, sada je na korak od premašivanja $100 milijardi imovine pod upravljanjem i to u svega manje od 2 godine nakon svog debija. Analitičari primjećuju da je prekretnica koju je postigao IBIT dokaz da digitalna imovina postaje normalan aspekt tradicionalnih financija. A to potvrđuju i podaci CoinSharesa koji kažu da je potražnja za svim globalnim kriptoinvesticijskim proizvodima prošli tjedan dosegla rekordne razine, pri čemu je zabilježeno gotovo $6 milijardi priljeva. Iz CoinSharesa kažu kako su rekordni priljevi reakcija na slabe podatke o zaposlenosti u Sjedinjenim državama, na nedavno smanjenje kamatnih stopa federalnih rezervi
i na rastuću zabrinutost oko stabilnosti američke vlade usred shutdowna. Prema CoinSharesu, Sjedinjene države predvodile su val privlačeći 5 milijardi dolara novih ulaganja, što je također novi rekord svih vremena, a dominantna imovina bio je naravno BTC, koji je privukao 3,55 milijardi dolara, što je njegov najveći tjedni iznos ikada. A sponzor današnje emisije je Snorter, projekt koji djeluje unutar popularne aplikacije Telegrama i koji se trenutno nalazi u završnoj fazi pretprodaje svog tokena Snorta, tijekom koje je već prikupio gotovo 4,4 milijuna dolara. No prije nego što nastavimo, treba reći kako se ovdje ne radi o nagovoru na kupnju ili financijskom savjetu, već jednostavno reklami. Snorter je osmišljen kao bot koji korisnicima omogućava brzo i jeftino trgovanje te automatizirano upravljanje portfeljom kako bi se eliminiralo emocionalno donošenje odluka na nestabilnom kriptotržištu. Snorter je izgrađen na Solani, no pružat će međulančanu kompatibilnost i s Ethereumom, a potom bi trebali biti prisutni i drugi blockchainovi. Glavne značajke Snorter bota kojim planira nadjačati konkurenciju jesu brze, sigurne i jeftine razmjene, automatizirani sniping, limit orderi, detekcija honeypota i zaštita od rug pullova te copy trading. Što se roadmapa tiče, trenutno se projekt nalazi u drugoj fazi tijekom koje će biti lansiran token, a potom slijedi faza uvođenja bota na novim blockchainovima te na posljedku proširenje funkcije samog bota. Dakle, Snorter bot, koji je trenutno u beta testiranju, radit će 24/7 bez potrebe za ručnim nadzorom, trenutačno pronalazeći prilike, minimizirajući pogreške, te će korisnicima pomagati da povećaju dobit i smanje rizik, bez obzira na njihovo iskustvo. A korištenje će biti iznimno jednostavno. Kada bude aktiviran, otvorite Snorter bot u Telegramu i kliknite Start da biste stvorili novi Solana novčanik ili uvezli postojeći. Potom koristite izbornik za navigaciju svim značajkama Snorter bota. Cijeli će ekosustav biti pokretan Snort tokenom koji možete istejkati s trenutnim prinosom od 111%. A ako vas se projekt čini zanimljivim, Snort možete kupiti koristeći Ether i BNB te dva najveća stablecoina na oba lanca. Naravno, možete koristiti i Sol. A siguran link na web stranicu na kojoj možete izvršiti kupnju nalazi se u opisu ovog videa. Ali požurite jer pretprodaja traje još svega 2 tjedna. A još jedan katalizator rasta, koji doduše za sada nije tu, ali ga kripto zajednica željno iščekuje, jest početak aktivne kupnje Bitcoina u svoje strateške rezerve od strane SAD-a. Jedna od ključnih zagovornica BTC rezervi, senatorica Cynthia Lummis, potvrdila je da je samo pitanje vremena kada će Washington početi s akumulacijom vodeće kripta. Njezin komentar dolazi kao reakcija na gostovanje Jeffa Parka kod Bitcoin bika Antonija Pompliana, u kojem je Park predložio korištenje nerealiziranih dobitaka od američkih zaliha zlata od $1 bilijun za stjecanje BTC-a kako bi se ojačala bilanca Amerike. Naime, to bi, smatra Park, kroz godine moglo zakrpati fiskalni deficit, odnosno anulirati spomenuti dug od oko $38 bilijuna. A čini se da je sve prisutnije uvjerenje da je pred nama početak ogromnog rasta cijena na svim tržištima. Smatra to milijarder te upravitelj hedge fonda Paul Tudor Jones. Govoreći na CNBC-u, Jones kaže da očekuje nastavak zamaha jer fiskalna potrošnja, monetarno popuštanje i uzbuđenje investitora potiču cijene naviše prije konačnog vrhunca. Usporedio je trenutnu situaciju sa euforičnom završnom fazom prošlih bikovskih tržišta poput vrhunca dot-com ere, no dodaje da su uvjeti sada potencijalno mnogo eksplozivniji nego 1999. godine, jer ovaj puta kombinacija američkog fiskalnog deficita i blaže politike Feda stvara daleko snažniju situaciju. Naime, umjesto povećanja kamatnih stopa s proračunskim suficitom kao 1999. Fed će provesti nekoliko smanjenja kamatnih stopa s proračunskim deficitom od 6%, što nije viđeno od poslijeratnog razdoblja, napominje Jones. Upozorio je i da završne faze bikovskog tržišta mogu biti najprofitabilnije, ali i najopasnije. Morate se prilično brzo ukrcati i izvući iz vlaka.
Najveći dobici događaju se neposredno prije vrha, kaže legendarni hedge menadžer. Ipak, Jones ne očekuje tako brzi pad. Umjesto toga vidi više prostora za rast kako se maloprodajni trgovci i hedge fondovi pridružuju spekulativnom ludilu. A ti maloprodajni investitori mogli bi pohrliti u kripto i puno snažnije ako se doista realizira ideja Bijele kuće o korištenju prihoda od uvoznih carina za paket poticaja za građane. Naime, trenutna administracija navodno razmatra davanje Amerikancima do $2000 u obliku poticajnih čekova. Potencijalni paket poticaja mogao bi značiti još jedan katalizator za kripto tržište, imitirajući ciklus iz 2020. kada su poticajni čekovi zbog pandemije donijeli novu likvidnost malim ulagačima koja je katapultirala Bitcoin. U trećem mjesecu 2020. sadašnji, a i tadašnji američki predsjednik potpisao paket poticaja od $2 bilijuna za borbu protiv ekonomskog utjecaja pandemije, distribuirajući do $1200 osobama koje ispunjavaju uvjete, odnosno onima s prilagođenim bruto prihodom do $75,000. Cijena Bitcoina porasla je za više od 1000% sa samo $6,000 u trećem mjesecu 2020. na $69,000 do 11. mjeseca 2021. Međutim, treba reći i da se ovaj rast također poklopio s razdobljem kvantitativnog popuštanja, tijekom kojeg su federalne rezerve najavile program kupnje obveznica u vrijednosti od $4 bilijuna. No, nova godina donosi i novog prvog čovjeka Feda, koji će sasvim sigurno biti izbor Bijele kuće, tako da i novo kvantitativno popuštanje u SAD-u nije uopće neizgledno, dapače. A s obzirom na sve navedeno, doista je sve vjerojatnije da bi se bull run mogao proširiti i na cijelu 2026. A da kripto doista jest postao dio mainstreama, pokazuje i činjenica da TradFi divovi, gotovo bez iznimke, sada digitalnu imovinu planiraju nuditi svojim klijentima, ako to već nisu i učinili. Tako je globalni investicijski odbor Morgan Stanleya preporučio alokacije kriptovaluta na do 4% svojim najagresivnijim klijentskim portfeljima. Tvrtka je kategorizirala kriptovalute kao spekulativnu i sve popularniju stvarnu imovinu usporedivu s digitalnim zlatom. Iako se ovdje misli prije svega na Bitcoin, sasvim je sigurno da će s vremenom i altovi otkinuti svoj komad kolača. A i altcoini su ovaj tjedan nastavili s odličnim izvedbama. Onaj najveći u trenu je snimanja ove emisije iznad $4.700 s dnevnim rastom od 3,4%. No Ethereum bi mogao imati još mnogo prostora za rast kako se zahuktava korporativno-institucionalna potražnja. Kompanije gomilaju, a vratili su se i priljevi ETF-ova i sada ta dva segmenta zajedno drže više od 10% ukupne ponude Ethera. A dodatni zamah potražnji sasvim će sigurno dati i odobrenje stakinga za spot Ethereum ETF-ove. Prvi takvi spot ETF-ovi stigli su ovaj tjedan i to oni Grayscale-ovi, a cijeli niz drugih izdavatelja stoji u redu za odobrenje koje će sasvim sigurno doći. BNB je ponovno eksplodirao, ili bolje rečeno nastavio s eksplozijom i postavlja cjenovne rekorde praktički iz minute u minutu. Posljednji današnji all-time high iznosi $1330, no sasvim je sigurno da BNB može i hoće i više, te cijena od $1500 uopće ne izgleda tako daleko. Binanceov token s novim je rekordom tržišnom kapitalizacijom premašio XRP i postao treća najveća kriptovaluta. A taj XRP i dalje ne uspijeva probiti otpor na $3 i trenutno ruke mijenja po $2,97 s dnevnim padom od 1,1%. Prema analitičkoj platformi Sentiment, loša izvedba XRP-a u posljednje vrijeme dovela je do toga da taj coin bilježi najvišu razinu maloprodajnog fada u 6 mjeseci. No s pozitivne strane, to je obično signal za kupnju jer se tržišta kreću suprotno od očekivanja malih trgovaca. Sol je u dnevnom minusu 2,4% s cijenom od $228. No to ne bi trebalo zabrinjavati, jer Solana coin postaje sve primamljiviji korporativnim trezorima. Solana Company, ranije Helios Medical Technologies, objavila je tako da nastavlja s akvizicijama Sola, te da trenutno drži više od 2,2 milijuna komada, vrijednih preko $525 milijuna.
Ranije je Pantera Capital obznanio da njegova sol pozicija iznosi oko 1,1 milijardu dolara, a trenutno postoji desetak na burzi izlistanih kompanija koje zajedno drže više od 13 milijuna sola. Treba spomenuti i da su Galaxy Digital, Multicoin Capital i Jump Crypto naznačili planove za prikupljanje otprilike milijardu dolara za akviziciju javne tvrtke i osnivanje trezora usmjerenog upravo na Solanu. Doge je na 26 centi s dnevnim pulsom od minimalnih 0,1%, a top 10 ljestvicu zatvara Tronov TRX, koji se u 24 sata nije pomaknuo i drži cijenu od 34 centa. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!